Predstavljanje knjige Antona Puntigama moglo bi se nazvati kao večer zahvalnosti svećeniku koji je iz svoje rodne Austrije došao u Travnik i Sarajevo kako bi podučavao svećeničke kandidate, okupljao ih kao duhovnik, širio pobožnost prema blaženoj djevici Mariji. Prevoditelj i priređivač knjige Isusovac profesor Ivan Šestak kaže kako je sve počelo dobivanjem kopije strojopisom napisane autobiografije patera Puntigama. Koje su zasluge njegove za naš narod? Pa velike. Recimo, on je bio duhovnik u Sjemeništu, u kojem je tada boravio i sluga Božji Petar Barbarić, koji je, nažalost, umirao, obolio od bolesti, od pluća, jel, na pluća. Tada to nije bilo lijeka, jeli, i onda je njega svaki dan posjećivao. I došavši u sobu je to pomalo i zapisao, stilizirao, i kad je tada i položio je zavjete, Isusovac Petar Barbarić umro, on je odmah imao spreman životopis. Jeli? To je bio prvi životopis evo, jednog stranca o jednom hrvatskom čovjeku za oltar, mladom tada čovjeku za oltar, kandidatu za oltar. Drugo, on je 1900. Pripremio proslavu posvete hrvatske mladeži srcu Isusovu, a 1904. godine proslavu 50. obljetnice bezgrešnog začeća. Knjiga govori o autorovom odnosu s nadbiskupom Stadlerom, ali i o brojnim drugim zanimljivostima poput posljednjih životnih trenutaka prestolonasljednika Franje Ferdinanda i supruge mu Sofije, kojima je upravo pater Puntigam udijelio sakrament posljednje pomasti nakon sarajevskog atentata. Ona je utoliko zanimljiva što Isusovac tu donosi zanimljive prikaze koje je on pastoralno djelovao. Recimo, jedna od zanimljivijih stvari jeste da je upravo on podijelio posljednju pomast, dakle sveti sakrament caru Franju Ferdinandu i njegovoj supruzi Sofiji prilikom sarajevskog atentata. Također on donosi svoj odnos s nadbiskupom Stadlerom koji je prožet od prvih njegovih dana kada je bio kao novak, gdje ga je tada susreo kao novoimenovanoga nadbiskupa i on ga je tada evo pozvao da dođe u Bosnu, za što se on rado odazvao. Knjiga govori još nekim stvarima, evo posebno za nas, za Hercegovinu, može biti zanimljivo, jest na 183. kada donosi prikaz posvete i blagoslova crkve Presvetog srca Isusova u Potocima, to jest Bijelo polje kraj Mostara, i on navodi da je to prva crkva posvećena Presvetome srcu Isusovu. U programu predstavljanja sudjelovali su monsignor Ratko Perić, umirovljeni biskup, profesor Miroslav Palameta, te prevoditelj i priređivač Ivan Šestak, pročelnik Hrvatskog povijesnog instituta u Beču. Pjesme Do nebesa nek se ori i Rajska djevo, koje su i nastale prije 120 godina upravo poticanjem oca Puntigama, izveli su sestra i brat Antea i Filip Milošević.